Idemo dalje s pojedinačnom raspravom. Na redu uvaženi zastupnik Dragutin Lesar. Povreda Poslovnika nakon jer sam već dao riječ. Niste dali riječ, ja sam podigao. Izvolite, uvaženi zastupniče Lesar, dobit ćete riječ, ali kad Gospodine Jarnjak, završim. morate se držati Poslovnika, ja samo to tražim. Ne držite se to. Nemojte ometati rad. Izokrećete kako vam god odgovara. Ja ne znam zašto se vi bojite što ćemo mi reći za to. Molim vas, imate se pravo javiti pojedinačno. Ja sam se javio Ne možete se javiti u ime kluba, nemate pravo po Poslovniku i ne mogu vam dati riječ. Ako mi objasnite... Dozvolite kolegi Lesaru da govori. Hvala lijepa. Kolega Lesar, izvolite. Ako mi kažete gdje piše to što ste rekli, ja ću se povući. A ja ću vama reći gdje piše da imam pravo. Sješćete poslije sa tajnikom pa će vam reći. Izvolite. Ne. Uvaženi zastupniče, pa pustite kolegu da govori. Ne mogu ga pustiti. Kolegi se ispričavam. Ja tražim da ne moram ja govoriti, ne govori gospodin Grubišić. Ma ne može nitko dobiti riječ. Izaberite ko želite da vam govori u ime kluba što imamo pravo po Poslovniku. Uvaženi zastupniče, vi ste najavili da ćete napraviti incident. Nemojte to raditi. Kome sam najavio? Hvala lijepa. Ajde idemo dalje. Najavio sam jer ste me došli nagovarati da odustanem od... Izvolite, uvaženi zastupniče Lesar, govorite. Hvala lijepa. Ne može gospodin... Hvala lijepa, ali nemojte... Ne može govoriti... Uvaženi zastupniče... Nemojte to raditi. Molim vas, uvaženi zastupniče, držite se Poslovnika. Po Poslovniku nemate pravo govoriti u ime kluba. Hoćete da vam pročitam? Ali imate se pravo... Nemojte se, molim vas, ne možete dobiti po Poslovniku u ime kluba, možete dobiti pojedinačno i javite se pojedinačno. Evo, pročitat ću ja vama... Nemojte, nemate pravo. Molim vas. Uvaženi zastupniče, izričem vam opomenu zbog ometanja rada sjednice. Zastupniče Lesar, izvolite, imate riječ. Počnite govoriti. Ne možete mi... Ja vama dajem opomenu. Uvaženi zastupniče, ne činite to, nije to dobro. Da poštujete Poslovnik, već bi... Opstruirate rad Sabora. Vi ometate rad. Opstruirate, niste dobili riječ i ne možete govoriti. Jesam, dobio sam riječ. Niste dobili riječ. Uvaženi zastupniče, vi ste govorili o povredi Poslovnika, završili ste i više nemate pravo na riječ. Nemojte me dovoditi u situaciju da vas moram isključiti iz sabornice. Nastavite tako... Molim vas lijepo, nemojte to činiti. Ali gledajte, ne možete dobiti po Poslovniku, neću kršiti Poslovnik. Pa ne. Neću kršiti Poslovnik, jednostavno radi vas jer ste se javili kasnije i niste se javili kad treba. Jesam javio. Uvaženi zastupniče Lesar, probajte govoriti. Gospodine Lesar, ja se ispričavam. Ne radi, pa... Izvolite. A da govorim bez mikrofona, jel može? Radi. Ne radi, sad kad ga on uključi. Dobro. Nemojte biti nervozni, ovo je samo... Uvaženi zastupniče... Jedno nepoštivanje Poslovnika. Izričem vam opomenu s oduzimanjem bilo kakve riječi više u Saboru i molim stražu da udalji saborskog zastupnika Drmića iz dvorane zbog ometanja rada sjednice. Prekidam sjednicu dok se to ne izvrši. Hvala lijepa. Yes, sir.